Ovo je bila druga po redu sjednica predsjedništva u ovom sazivu. Prva je bila telefonska koja je vezana bila uz dodjelu stanova zastupnicama i zastupnicama. Ovo je prva, da tako kažem, radna. Bila je vrlo konstruktivna, raspravljali smo o nekoliko tema. Krenut ću redom. Prvo je bio dnevni red predstojeće sjednice Hrvatskog sabora, druge po redu u ovom sazivu. Imamo 52 točke, 16 je preneseno iz prošlog saziva, a ostale su prijedlozi koji su ili došli od strane vlade ili od strane zastupnica i zastupnika. Drugi dio sjednice bio je posvećen rasporedu sjedenja u Hrvatskom saboru, gdje više manje smo već sve dogovorili. Biće nekih manjih izmjena koje će tajništvo u dogovoru s klubovima zastupnika riješiti. Isto tako, vezano za smještaj zastupnica i zastupnika u još uvijek ovoj zgradi, sve je dogovoreno, svi klubovi zastupnika imaju odgovarajuće prostore. Pomoćnica tajnika Hrvatskog sabora izvijestila nas isto tako o dinamici preseljenja. Jedan izvođač radova se javio, to je dosta, koliko sam vidio iz referencije, ugledna hrvatska građevinska tvrtka. Procijenjena vrijednost radova je otprilike 71 milijun eura na ovom objektu. Procijenjeno trajanje radova 36 mjeseci, dakle 3 godine. Ako sve bude u redu, trebali bismo u stvari na kraju ovog saziva prebaciti se ovdje i nadam se da će se to i dogoditi. Čini mi se da dinamika preseljenja ide po planu, dosta je to zahtjevno, jedan dio namještaja bit će preseljen u novi prostor, jedan dio će biti smješten u dogovoru sa nadležnim ministarstvom u zgradu Vjesnika, jer tamo ima dovoljno kvadrata da sve ovo što je u Hrvatskom saboru može biti smješteno. Tamo smo isto našli odgovarajuće prostore, bit će nešto skromnije nego što je to ovdje, ali bit će dobri uvjeti za rad svih klubova zastupnika i isto tako odbora i svih tijela Hrvatskog sabora. Kako riješite ovu situaciju vezano za odbor za ljudska prava i prava nacionalnih? Pa, možete još jedno pitanje o saboru, iz kojih izvora će se financirati? Iz kojih izvora? Iz proračuna? Pa, mislim da je... To je pitanje za tajništvo, u stvari oni su nadležni, ali tu su podijeljena, čini mi se, sredstva, jedan dio iz proračuna, dio je iz europskih sredstava. Tako, ne mogu vam precizno odgovoriti jer nije u mojoj nadležnosti, ali mogu vam provjeriti i odmah dati odgovor.